Isuse, prihvaćaš me onakvog kakav jesam. Prije nego ti usta otvorim, poznate su ti moje misli, želje, molitve, padovi, usponi, kušnje i moja nastojanja. Posve me razumiješ i neizmjerno ljubiš. Hvala ti na toj beskrajnoj ljubavi i nježnosti prema meni i svakom grešniku. Hvala ti što mi se daruješ u svetoj Euharistiji da budeš hrana mojoj duši. Hvala ti za tvoju predragocjenu krv koja poništava svaki grijeh i koja me otkupila od vječne smrti. Hvala ti za milosti kojima me ispunjavaš po svetim sakramentima i za darove tvoga Duha Svetoga kojima me prosvjetljuješ, jačaš, savjetuješ i vodiš po ravnom putu. Hvala ti za majku Mariju, koju si i meni dao za majku, da me zagovara, opominje, uči i poziva kroz cijelo vrijeme kao svaka brižna majka. Isuse, ti si zaista najvjerniji prijatelj i brat, jer si stalno s nama. Čekaš nas kad se iznevjerimo tebi, kad zalutamo. Opraštaš nam stalno, dok mi ponekad ne opraštamo drugima. Isuse, liječniče duše i tijela, zacijeli sve naše rane prouzročene grijesima. Daruj nam mir svoje prisutnosti, radost svoje ljubavi, poniznost svog veličanstva, hrabrost svoje muke i velikodušnost svoje dobrote. Amen.